Koncentracija, brzina, pogodak. Razvijalo se 500 godina, a danas doživljava pravu renesansu. Mačevanje postaje sve popularniji sport, ali i neizostavni dio mnogih kazališnih predstava koje bez učitelja mačevanja Lovre Buve ne bi bile izvedive. Povijesnog mačevanja više nema iz očitih razloga jer podrazumijeva da neko mora umriti. Nastavak tog povijesnog dijela bi bio sport gdje ostvarujemo bodove bez da iko pogine. Scensko mačevanje nema nikakve veze s ovih prvo dvoje, jer u prvo dvoje moramo štediti pokrete, biti puno taktičniji, što manje glamurozni. U scenskom mačevanju sve suprotno. Moramo biti široki, u pravilu ne smijemo pogoditi glumca, odnosno akteri se ne bi smjeli pogoditi osim ako nije dogovor, i ono služi isključivo za zabavu. Da mačevanje nije samo zabavno, objašnjava Vibor Kreković, koji je svoje mačevalačke vještine nedavno pokazao u predstavi Don Juan u Hrvatskom narodnom kazalištu. A ono što sam poslije shvatio, za scensko mačevanje je jako fizički zahtjevno, za ruku pogotovo, i vrlo brzo shvatiš koliko, ono, pitao sam se kako ću to sve skupa, ali dobro, kasnije se navikneš, tako da je bolje. Zabavno je i više nego što sam očekivao. Ono što treba paziti na partnera, i naravno da se ozljede ne dogode, u koreografiji se mora jako dobro znati gdje ide, kako ide, da ne bi se dogodilo nešto, da te ne povuče od uzbuđenja i svega. Rekvizita u scenskoj borbi, kaže Lovro, mora biti lagana i sigurna. Lagana jer si glumac kada radi s rekvizitom ne može priuštiti da nosi nešto od nekoliko kila, a tupa kako ne bi ugrozila sigurnost glumaca. Ovo je jedan primjer homemade scenske rekvizite koja se sastoji od sportske oštrice sablje koja je zatupljena, imamo gore zatupljen vrh, ovo ostatak oštrice je također zatupljen, ona je namijenjena za udarce, i ovo je sklepano od zdjelice iz Ikea, drške za turpiju i ove jabučice koje je službeno kupljena, koja se koristi u sportskom mačevanju. Nema Šekspira bez mačevanja, nema Tri mušketira bez mačevanja, nema Sirana bez mačevanja. Kako bi se mogla izvesti ta klasična djela, potrebno je da svaki glumac, pa tako i Petar Sekeles, poznaje taj dio scenskog pokreta. Držim da je mačevanje jako bitno i da bi trebalo biti temeljna izobrazba glumaca na akademiji za sve ono što ih čeka u profesionalnom angažmanu. Znači, većina sukoba su, ako se događa u nekom povijesnom razdoblju, bila riješena mačem. Šuška se da će mačevanju svoja vrata ponovo otvoriti i Akademija dramskih umjetnosti, gdje će Lovro mlade glumce naoružati znanjem i potrebnim vještinama.